se već jedan od hitova prošle godine svakako 9.43. Dobar dan, društvo. Dok čekamo utorak, standardno nove cijene goriva, pregledavamo one od prije godinu dana u ovo vrijeme, a prije godinu dana Euro Super 95 bio je oko 8,5 kuna, dok je dizel bio nekih 8 kuna danas. Slično, da ne kažem, ista situacija, Euro Super i dalje, više manje naravno, ovisno od pumpe do pumpe, ali oko 8,5 kuna, a Euro Diesel je, ajde, nešto manje, oko 7,30, 7,36, naravno, kako gdje, reklo bi se, gdje smo bili, nigdje, što smo radili, ništa, ma koliko nas političari vjeravali, sve to, više manje isto, no, mi se uvijek, naravno, trudimo biti pozitivni, koliko god je to moguće, pa se nadamo da će sutra cijene goriva barem nešto malo ići ka dolje, a vi onda danas, ako možete, izdržite na rezerviju za žutu lampicu i prištedite si, ako treba, 3 kune, ali 3 po 3, pa nešto će se iskupiti. Događa li se nešto slično i u vašem domu? Želite li srediti sve do zadnjeg detalja? Adaptacijski krediti Imex banke su pravo rješenje za vas. Uredite i opremite vaš stambeni prostor kreditom u iznosu do 80.000 eura s rokom otplate do 20 godina uz povoljnu kamatnu stopu. Ne improvizirajte, adaptirajte. Imex banka, banka koja vas sluša. Nazovite Smobitela zvijezdica 505. Slušamo vas i dalje. Ti si moja najveća sreća, dućan u kojem kupujem. Akcija na već smišljenu obuću. Odaberi dva, plati samo jedan par. To je moja i tvoja planet obuća. Želite li postati profesionalni vozač ili vozač autobusa? Dođite u autoškolu Mladi poštar na Kennedyevom trgu 9A. Iskoristite veliki zimski popust i položite D kategoriju već za 7600 kuna. Mladi poštar, autoškola za vas, 01-2323-970. Najbolje akcije u Bili, od ponedjeljka do srijede. Čajna ili srijemska, 220 grama, samo 9,99. Pečeno pile, komad, 18,99. Omekšivač 3 litre, sada 5,99 po litri. Trajno lijek od 2 litre, 2,8% masti, 7,98. Bila. O, sjećaš ti se kada sam te prvi puta pitao za...